dalje u smislu nemoći suprotstavljanja tim nazovi investitorima. Kad je već Dubrovačko područje od takvog jednog velikog državnog interesa, onda bi ja zapravo predložio jednu vrlo praktičnu stvar. Idemo proglasiti cijelo Dubrovačko područje jednim ekološkim europskim parkom. Pa ćemo onda tako civilizacijskim jednim iskorakom prema Europi postaviti zahtjeve za jednostavno sudjelovanje na jednom razumnom civilizacijskom nivou. A nećemo biti jedna kolonija za iživljavanje nekakvih polu proizvoda tog poduzetničkog nazovi duha koji se zapravo danas toliko propagira. Mi smo zapravo jedno eksperimentalno područje za nekakvo poduzetničko šarlatanstvo, malo se opisati. I sad ćemo mi prostor koji je zapravo jednokratno upotrebljiv staviti u službu jedne takve improvizacije. Ja mislim da bi to bio put da pokažemo svoju vjerodostojnost prema Europi, jer cijelo vrijeme govorimo da smo mi nekakvi, da rečemo tako, europska vrijednost. Ajmo proglasiti ovo područje europskim parkom ekološkim. Pa neka onda ta Europa ovdje kanalizira sve ekološke projekte najvišeg ranga. Od proizvodnje hrane, od stanovanja, od gradnje, od prometa. I onda ćemo mi biti vjerodostojni u tom razgovoru. Ja više ne mogu slušati ove političare kako se snishodljivo odnose prema tim pregovaračima iz Europe. Zašto? Isto kao što i ovi lokalni se snishodljivo ponašaju kad pođu u Zagreb. Zašto? Očito postoji nekakva računica koju mi zapravo ne možemo identificirati. Jesu li to fige u džepu na europskom nivou, jesu li to fige na državnom nivou, ja mislim da bi ovaj grad konačno trebao progledati. I da reče, znamo da imamo tu vrijednost, idemo mi uzeti sudbinu u naše ruke. Na koncu konca to nije ništa novoga, sam ministar novih turizma je proklamirao, nećemo mi više turističke sadržaje planirati bez suglasnosti stanovništva koje bi trebalo podržati određeni oblik i određeni kapacitet. Dakle, ja ne znam onda ko što govori, ali ja mislim nije bitno što govori ovdje, ali mi ovdje u gradu i našem dubrovačkom području moramo znati jako dobro što su naše vrijednosti, kako te vrijednosti staviti i prezentirati na svjetskoj sceni i stvoriti jedan respekt kad se dolazi ovdje, a to možemo, da se jednostavno ne rade ovakve stvari kao što nas smatraju da smo liliputanci, ne znam šta, nezreli za današnji svijet. Jednostavno to se događa i sa hidroelektranom, za koga se ta hidroelektrana i tuji kapaciteti rade? Za koga? Koliko Dubrovčani će biti zapravo obogaćeni zato što imaju to kao jedan veliki, recimo, teret na svojoj grbači, od kojemu niko živ ne zna šta će biti za sljedeći, ako se realizuje. Ista je stvar sa golfom, ista je stvar sa ovim silnim turističkim, da rečemo tako, rezortima koji samo niču po gljive. Pročitajte u zadnjem nedjeljnom Jutarnjem listu koliko je srednja Dalmacija zapravo već prekapacitirana, sada je opet udaru to. Ma koja je to država, ljudi moji? Koja je to država? Je li država zapravo nama rješenje ili nama problem? Konačno se stavimo u tu jednu razumnu poziciju i nema više, mi ne možemo. Možemo sve. Prema tome sve ovisi o lokalnoj sredini. I zato osobno ću dati podršku svakoj ovakvoj inicijativi koja se zalaže za obranu interesa na lokalnoj razini. Jer ja najbolje branim svoju domovinu na svoju grupu. Eto, hvala lijepo. Samo sam htio malo prije komentirati upravo isto na ovaj komentar malo prije gospoda šalje. Stvar je bizarna. Jer imamo jedan potpuno obratnu situaciju. On nas pita kako bi mi nešto trebali vratiti unazad. Mene to uopće ne interesira. Ono, ako si na toj poziciji, idi, nađi rješenje. Ako je bila uopće u početnoj poziciji nekakva situacija da pričamo o referendumu, znači, ako pričamo o referendumu, to još nije gotova stvar. Ako nije gotova stvar, znači da proces uopće nije ireverzibilan.
On je jednostavno na nekoj fazi koja se može i ne mora dogoditi. To da se mi sad postavljamo u poziciju, eto mi smo se lagano uputili, a i onako nemamo pojma što ćemo gore graditi, u osnovi, jer to je osnovna teza gradske vlasti, odnosno više manje većine gradskih vlasti unazad zadnjih 10-12 godina, da oni uglavnom gore nemaju pojma što bi radili, pa je došao investitor pa je rekao da bi on gradio golf, pa je to super, vamo kratko. Znači imamo situaciju, pa kad smo se već uputili, pa kako ćemo se sad vratiti nazad, ono, puj pike nema više nazad. Mene osobno, a ja vjerujem i građane, barem one koji nisu oduševljeni pretjerano samom idejom golfa, znači to ne na ovakav način, ja ne kažem da se ne mogu neke stvari realizirati na način da imaju korist i građani i investitori, investitori dobro tu zaraditi, naravno, ali građani također, da se nešto ne može napraviti, ali onog momenta kad mi kažemo, dakle mi građani, to ne ide, onda od tog momenta to više nije naš problem kako to neće ići. Jednostavno, neće ići. A budući se gospod Šalja, ako sam dobro čitao medije, također razmišlja o nekakvoj višoj funkciji od ove koju sada ima, ja mislim tako možemo na ovom mjestu sada, jer ja se nadam, ga svi skupa pozvati da nam obeća taj referendum koji njegov prethodnik nije. Obećanje više, sad to smo dobili, sad je važno da nam realiziraju obećanje. I samo još jedan mali komentar, ne bi se išao udugo, osobno, inače radimo turizmu također, kao i vjerujem dobar dio građana Dubrovnika koji je umočen u turizam, barem nekim svojim dijelom. Turistički sam vodič, pa znam otprilike o čemu govorim. Radim dobrim dijelom sa upravo onim gostima koji svi tako željno priželjkuju, a to su oni sa puni para. Mene je tamo jednostavno samo slučajno zapalo, to je to. Ali hoću reći samo da znam otprilike o čemu govorim. Mamuzanje gradskih vlasti o češanju stvari u turizam je dovoljno vidljivo kad proklamiraš da hoćeš sredinu, odnosno destinaciju sa 5 zvjezdica, a u isto vrijeme imaš tisuće ljudi sa kruzera. To su jednostavno babe žabe, to ne ide skupa. To je dovoljno vidjeti koliko u stvari gradske vlasti po tom pitanju ne promišljaju situaciju. I na kraju, samo da završim s time, osobno, gospođa, možda ide najviše na vas, ali to je jednostavno se radi o segmentu o kojem govorite, pa to mogu razumjeti samo unutar toga dijela, ali osobno za grad ne volim riječ destinacija. To je generalno. Samo to je. Hvala. Naravno, ali jedno moram reći na prethodnika. Ja se potpuno slažem, da sam i počela na početku, da Srč nije samo naš jedini problem, da ima puno više problema. Grad je definitivno u opasnosti i ako se ovako nastavi kakva je trenutna situacija, dubrovački turizam je pod velikim upitnikom, ja to garantiram. Samo htjeti, gospođa Rusković, ako vi radite strategiju turističku, neovisno o generalnoj strategiji, ko vama daje gabarite? Vi možete maštati o turizmu i projicirati to na grad kako god želite. Mora postojati generalna vizija grada. Da gradite prema toj viziji i oni vam određuju gabarite u kojima se vi krećete. Da, niste vi vladar grada, nije turistička struka vladar grada. U drugom mjesecu prošle godine je bio sastanak u vijećnici koju je organizirao gradonačelnik, gdje je pozvao sve svoje pročelnike i ne znam, bila je puna sala, bio je i gospodin Šalja tamo, gdje sam ja upravo akcenat stavila na probleme grada, pa su me skoro izbacili fizički vonke. To je bila takva dernjava i takav odnos koji je apsolutno prvo nepristojan, pa da ne kažem neposlovan, neprofesionalan i tako dalje. Jedva živu glavu izvukla. I zato sam rekla na početku, drago mi je da se sastajete i da razgovarate o ovim stvarima, ali Srč nije jedini problem. I slažem se potpuno, idite po temama, uzmite grad kao jednu temu i odnos građana, odnos turista, sve se slažem što ste rekli u tom dijelu. To politika mora servisirati, gospođo. Ali evo kako, neće ni da čuja, kako je da servisira. Pa što ću ja sad, ne može turizam to riješiti. Turizam, uzmite da je turizam veliki broj
firmi, odnosno fizičkih lica koji od toga žive i kojima je cilj samo što veći profit. Ne dva stola, ne četiri stola, nego 44, kad bi mogli na dva kata. Odale krenite. Prema tome, mora biti neko u gradu ko će reći ne, dosta je, ne može biti toliko. A taj neko danas ga nema. Nema ga, jer grad isto radi sve. On prodaje te stolice, jel tako, gospodine Šalja, što više, to ste vi sami rekli, nećete nam vi reći koliko ćemo imati stolice i stolova. To je to, prema tome vrtimo se oko pohlepe i to je rezultat svega. Dobar večer svima, meni je zbilja užitak slušat, nije baš, nije uvijek puno se dobrih misli čulo večer. I načelnih, generalnih, vizionarskih, strateških, ali i konkretnih, taktičkih. Ja bih se vratio na taktičke da se ne izgubim u strategiji. Što se tiče golfa, nasljeđa, to definitivno više nije golf, to je špekulantski, developerski projekt. I zavisi njegovo ostvarenje zavisi isključivo od političke volje gradske vlasti. Nemojmo se sakrivati za županije i države, prostorne planove, ove najniže razine, detaljne i dozvole će izdavati gradska uprava. Prema tome, gradsko vijeće, odnosno gradska administracija, može taj projekt vratiti u normalne, prihvatljive gabarite ili ga ne prihvatiti nikad. Što se tiče samog golfa kao sporta, on je na sržu neodrživ, potpuno neodrživ. Neću govoriti o ekološkim karakteristikama i opasnostima ili bezopasnostima, ali on je financijski neodrživ zato jer je nemoguće njega gore organizirati zbog vrste zemlje i zbog nedostatka vode, odnosno potrebe pumpanja velike količine vode na zemlju. I kogod govori da ide gore radi srž zbog dodatne turističke vrijednosti, to je lažno. Ja ću vam još samo reći jednu stvar da budete oprezni. Ja sam isto za referendum, često sam za referendum, iako trebate biti vrlo oprezni. Nemojte biti sigurni da golf neće proći. U ovome gradu živi oko 40 i nešto tisuća stanovnika, vjerojatno preko 30 tisuća ovih birača. Za 90, za 80% tih ljudi, ovo čemu smo mi ovdje večeras razgovarali, ne više razgovarali. Vjerojatno bi se nakon 10 minuta digli Božića. Ako bi dovoljno marketinški dobro pripremili projekt pokrivanja Straduna staklenim krovom, on bi prošao dobro. Jer zašto pokisnut na Svetoga Vlada, ako nije potrebno? Ne treba biti to sigurno. Apsolutno, točno. Prema tome, kapital je ja. Vlada ukupni marketing, medijima. Golf će vam proći na referendum. Ako vi postavite pitanje, hoćemo li raditi dva golf igrališta sa onim bla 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 i 250 vila, on će proći. Ja mislim, vi imate, ja sam čitao vaše ispitivanje, ankete i to, pratio sam, ne znam koliko je anketiranih bilo na Nuncijati i Mokošici i tako dalje, to je jedna objektivna opasnost. Prema tome, može se tome pristupiti jedan drugi način, a to su sljedeći izbori. Prema tome, sljedeća vlast, jer ovo očito neće to uspjeti realizirati, treba zaustaviti taj projekt nasrašao. Točno. Što se tiče referenduma, neka referenduma, ali budite oprezni i uhvatite se, morate se uhvatiti u jednu žestoku medijsku i propagandnu borbu sa onom drugom stranom, koja je jaka i moćna i bogata. Ali tu se ja potpuno slažem da kad je riječ o nekom tako kompleksnom zahvatu, onda tu odluku uistinu ne treba donositi referendumom, jer ima, to je ne smije taj referendum se moći koristiti kao argument koji će onda nadglasati sve ostale argumente. 500
mjesta, to su milioni, sigurno milioni. Da, ali kapital je jak koliko smo mi slabi. Dakle, i to ne treba zaboraviti. Dakle, mislim, kapital je... Ja znam kako ću glasati na referendumu i svi oko mene, ali... I ne treba da prihoditi. Ono, gospodine, što ja vas pitam, hoćete li vi doći građanima reći o čemu se radi, hoćete li uključiti se i sakupljati potpise. Jednostavno, radi se o tome. Evo Dušica je, znam, zamolio sam i istražila je podatke o broju zapošljavanja. Takve stvari ne smiju uopće biti prisutne u javnosti od 400, 500 ili 1300 radnih mjesta. Crveni vrh u Istri zapošljava od 8 do 15 ljudi. O čemu mi govorimo? Žuro, sve ćemo mi to reći. Prema tome, dvije godine već trpimo popriličnu invaziju i medijsku i propagandnu i PR-ovsku i ne znam koju. I ova anketa koja je rađena je puno vjerodostojnija, kao da kažem, nego vaše sumnje. Rađena je uzor kod 400 ljudi u Dubrovniku po stvarno, kako da kažem, po analitičkoj schemi ozbiljne... GFK je radio. Ozbiljna agencija. GFK je vrlo, vrlo cijena agencija. Prema tome, kažem vam, istraživanje nam daje za pravo da su ljudi prepoznali da se ovdje ne radi o golfu, da se radi o prevari. Prema tome, onaj jedini izlaz kojim to nije svjestan i koji se želi s tim uhvatiti su ovi koji žele, koji sjede u gradskom vijeću. Prema tome, uvijek sam spremni vjerovati građanima koji ne trpe bilo kakvu vrstu stanačke stege ili hijerarhijske poniznosti, uvijek sam spremni vjerovati građanima o čim se novcima, o čim se gradu radi. Dakle, 77% ljudi po istraživanju će dati potpise na referendum, a ogroman dio njih, dakle, ista brojka, oko 80% ljudi će na referendum izaći. Od tih ljudi koji će gore izaći, golf sa vilama i apartmanima nije prihvatljiv za njih 66%. Prema tome, tolike brojke u prilog ovoga su svakako i za nas bile iznenađujuće, ali su i odgovor za to zašto golferi svoje istraživanje javnosti o golfu u Dubrovniku nikada nisu objavili. Prema tome, mislim da i ovu javnost treba učiti, kako da kažem, možda prejaka riječ učiti, ali ovaj grad treba razviti svijest po kojem ovakve odluke neće moći nositi bez građana. A formiranje stavova ovom, naravno, neće se moći javno raditi bez ovakvih nekakvih kolega stručnjaka koji će nam govoriti zapravo o čemu se tu radi. I samo pitanje gospodina Šalje ne doživljavam u negativnom smislu. Potražuje dakle rješenje od struke, jer očito da ga oni u svom klubu nisu smislili, odnosno nisu ni obećanje koje su dali, što je još gori. Jagoda. Dobar večer. Ja sam Jagoda Munić iz Zelene akcije. Đura me prije predstavila kao predsjednicu Friends of the Earth International. Da, doista, izabrana sam prije 3 tjedna, što nije relevantno za ovo tu danas. Ali je relevantno zato što kroz tu ulogu upoznata sam sa cijelom nizom situacija u vrlo različitim zemljama u Europi i svijetu. 3 godine smo se bavili da ubijemo zakon o igralištima za golf, koje je doista dozvoljavao jednu korupciju. 3 godine vrlo mukotrpnog rada i doista to se i desilo. Sabor je poništio zakon. To je vrlo malo vjerojatna stvar, ne samo u Hrvatskoj, nego i u drugim zemljama, da se takav zakon poništi. Ovaj projekt je daleko od gotovo. I ta iluzija da je sve već gotovo, se ništa ne da učini, to je klasična manipulativna strategija da se ljudi umrtve, da ne reagiraju. Ništa nije gotovo. Nije gotova studija utjecaja na okoliš koja je već vraćena. Nisu gotovi svi planovi. Znači, sve još zakonski se može zaustaviti. A ako zakon ne bude bio iskoristen na pravi način da to zaustavi, zato što ima dovoljno elementa, čuli smo iz raznih struka koliko je štetan projekt, onda će ga zaustaviti ulica. Prije 2 tjedna bila sam u zemljama koje su puno gore od Hrvatske. Bila sam u Guatemala i Salvadoru. Tamo se na aktiviste doslovno puca. Jedna lokalna zajednica zaustavlja već 9 mjeseci izgradnju rudnika, zato što će to totalno uništiti njihovu vodu. I kažu, samo nas smrt može zaustaviti, to je naš život i mi se borimo za svoju zemlju. 9 mjeseci oni fizički blokiraju otvaranje. I digli su stvar na internacionalnoj razini. Znate, kad vam dođe međunarodna organizacija i kaže,
njihovim parlamentarcima i političarima ne možete to raditi, onda se stvari mijenjaju. Mi smo ovaj projekt već sada digli na europsku razinu, upoznali smo organizacije, čak smo upoznali europske parlamentarce i oko OMBLE i oko Srđa, jer tu ima doista puno indicija, se radi o klasičnom primjeru manipulacije i korupcije, izvlačenje novaca iz lokalnih zajednica za privatne profite. Ja neću odlučivati kako ćete vi razvijati u svom gradu Srđ. Ja sam stručnjakinja iz područja zaštite okoliša, ako želite mogu vam dati savjet iz tog aspekta da održivo razvijate ovaj grad. Ali to je vaš grad, vi se morate boriti za ovaj grad. Doista ova tribina danas je bila vrlo stručna i činjenica je da ovdje nema 10.000 ljudi. Ali svi vi koji ste ovdje bili, vaša je zadaća da to prenesete u puno kraćoj formi građanima oko vas. Jer vi ste ti koji će to zaustaviti. Jedan primjer iz prošlosti, projekt Družba Adria, je bio u fazi kada je trebalo donijeti studiju utjecaja na okoliš. Ja mislim da bi ta studija utjecaja na okoliš bila jednako loša kao sve ovo što je Dušica nabrojala, da nije bilo javnog mnijenja koje je reklo ne. Mi vas gledamo što radite i ne želimo da odobrite projekt na temelju loše studije. I studija nikad nije odobrena. To se može desiti sa Srđom, ali morate reagirati. I vrijeme je sada, jer u roku od par tjedana ta će studija vjerojatno završiti na javnoj raspravi, vjerojatno za vrijeme Božića, kada se svi bavaju drugim stvarima, ali to vas ne smije zaustaviti da sudjelujete u komentiranju i sudjelujete u borbi za svoj grad. Samo još jedan mali komentar, dakle, budući da se, dakle, poznajem, dakle, Jagodu i Đura i Dušicu i jedne sa cijelu ekipu, dakle, koja radi na tome, zakon o Balku nije pao sam od sebe, jer su se jedno jutro, dakle, političari probudili, etički osvješteni, pa rekli, joj, gledajte, mi radimo nepravdu ljudima, ne znam, mislim, to je iluzorno očekivati od političara, onda to svi znamo. Ljudi su godinama radili, iz ono malo, dakle, uvida koji sam imao, godinama su oni sustavno radili, ne dopuštajući da ih se uvjeri da su oni tako nemoćni. U Engleskoj ljudi koriste jednu jako važnu riječ, to empower people, osnažiti ljude. U onom momentu kad ljudi doista počnu biti svjesni, i ovo nije, dakle, ideološki govor, da se razumijemo, u onom momentu kad ljudi počnu biti svjesni da oni mogu napraviti, i da vi to, na kraju krajeva, isto kao i Horvatinčić u Zagrebu, možeš ti, kume, izgraditi onu garažu, ali ja neću odustati jer moja motivacija u toj borbi nije bila hoću li ja spriječi projekt ili ne primarno, nego zato što ja osobno mislim da se ja kao individua, kao građanin, dužan to napraviti, dakle, onda stvar postaje puno eklatantnija i puno jasnija, dakle, na nekim drugim razinama i komunicira drugim ljudima. I to je, mislim, puno važno. Gospodin Hrabak je rekao jedan put, ne trebate očekivati od nas arhitekata neki etičan stav. Točno. I to se pokazalo i na primjeru Horvatinčića i ostalih nebrojnih primjera. Ali ono što ja ne očekujem, da gospodin Hrabak ne doživljava sebe kao arhitekta, nego kao građana. Ono što je Rousseau govorio, dakle, svugdje oko sebe vidim ekonomiste, doktore, liječnike, ne znam šta, a nigdje građani. Jer prvenstveno smo svi mi građani ovdje. A tek onda definicija po strukama ili šta već hoćete. Ako smijem jedno zapažanje apropo ovoga, vrlo kratko, u tri rečenice. Ja sam vršio osobno, recimo, nekakva istraživanja, razgovarao s ljudima, na primjer, ponuncijati i tako dalje. Vi bi mogli bi izdati svaki mjesec novine, vjerujte mi, prosječnom čovjeku to mnogo ne znači. On ništa ne može shvatiti. Problemi koje danas Dubrovnik ima, razumije, znate koliko ljudi? 5. Radi se o tome da jedna manjina uporna nametne stav većini. Tako je po pitanju istina o ratu, po pitanju golfa na Srću i tako dalje. Dakle, mi ne možemo očekivati da će ljudi shvatiti o čemu se to radi. Pa 99% ljudi je isključivo okrenuto materijalnom svijetu, materijalnim sferama. Čovjek je integralno biće, on u sebi mora pomiriti različitosti. On je sanjajuće, emotivno, razumsko biće, voljno biće. A to su sve kategorije koje ulaze u ovaj projekat. Vi ne možete očekivati od prosječnog čovjeka da vam razumije svu dubinu problema i drame u kojoj se Dubrovnik našao. Pa to ni gospodin Šalje o tome pojma nema. Ja bi morao 5 godina o tome tumačiti i ne bi shvatio. Prema tome, to su problemi i mi moramo nametnuti svoje mišljenje većini. Zna se koje su tehnologije za to. Novac, upornost i tako dalje. Zahvaljujem se svima. Mi, naravno, u inicijativi nećemo sa svojim djelovanjem odustati.
I naravno nećemo niti pristati na ideju da je Srđ za grad izgubio, niti da je grad za nas, građane, izgubio. Pridružite nam se u našim akcijama. Za 2013. godinu najavljujemo skupljanje potpisa za referendum. Neovisno o tome hoće li izmjene zakona o referenduma ići nama, građanima, u prilog ili ne, čak i po sadašnjem drakonskom zakonu, mi smo spremni sakupiti potpise. Vaša pomoć nam je potrebna, bilo u smislu ljudi koji će na zato prijavljenim mjestima biti angažirani prilikom sakupljanja potpisa, bilo kao nekakvih svjesnih jedinki koji će gradu, građanima objasniti o kakvom se ovdje projektu radi. Dakle, zahvaljujući našim gostima danas, nadam se i zahvaljujući vašim komentarima na koji sam vam zahvalan, mislim da nam je svima jasnije što je pred nama i da nam je svima jasnije kako do realizacije ovoga projekta ne smije doći. Eto, u toj vjeri pozdravljam vas večeras i možda evo gospodinu Vukoviću zadnju riječ. Ja ću samo pomenuti da ste rekli 2013. To će biti kasno. Sad se već najavlja izmjena i dopuna generalnog urbanističkog plana Dubrovnika. I dan je rok od 12 dana da se treba očitovati o tom prijedlogu. To će sad, ja mislim, sljedeći tjedan, ako već nije u proceduri. Ne, od 12. prosinca, mislim, ovaj početak, do 6. siječnja kraja. Mislim da bi trebalo u tom interregnu, do ovog vašeg planiranog, u svakom slučaju napraviti barem još jednu javnu tribinu o tom prijedlogu koji je između ostalog u generalnom planu u okviru kojega je i ovaj problem sa Srđem, sa hidroelektranom i sa mnogim ovim drugim stvarima koje su sad evo aktualizirane. Eto, samo to. Eto, hvala vam svima još jednom. Ne zaboravite oni koji nisu, mogu uzeti broj Srđe naš, a svi vas pozivam da uzmete već Srđe naš, nosite ga, ubacite svoju noć, potiču donacije, hvala svima.